Izvršni odbor Hrvatskog nogometnog saveza prihvatio je prijedlog udruge Prve HNL o zabrani odlaska navijača na gostujuće utakmice svojih klubova. Međutim, konačnu odluku donijet će MUP. Sutra prije podne sastaće se predstavnici HNS-a i ravnateljstva MUP-a RH kako bi potanko analizirali moguće posljedice te nakon toga donijeli konačnu odluku. U dosadašnjim propustima svakako ima krivnje u svima, prije svega klubovima, koji organiziraju zaštitarske službe, koji, by the way, ne rade posao na najbolji način. Sami navijači, ali i Hrvatski nogometni savez. No povjerenik za sigurnost HNS-a Zoran Crk pomalo već lud od objašnjavanja da su regule ponašanja ispisane davne 2004. nikako se ne poštuju. Odbacio je i aboliranje zaštitarskih službi, kao nisu im plaćene neke utakmice pa su malo opušteniji i popustljiviji. Crk naglašava, a to je ono što svi znamo, da pojedine tvrtke imaju sponzorstva s klubovima, tako da je teško biti sudac i procijenite tko je više kriv, klub ili zaštitari. Mi možemo pričati, skrivati se iza ovih i onih stvari, naše zaštitarske kuće ne čine dovoljno da bi se spriječio unos pirotehnike na stadion. I u konačnici, da ne bi živjeli u oblacima, moram reći ovdje da do onog trenutka dokoliko se ne dogodi dovoljno dobra kritična masa javnog mijenja, pa i mišljenja samih udruga, da je pirotehnika opasna i da smo zbog nje platili što nogometni savez, što klubovi, i zbog nekih drugih organizacijskih aspekata, da ne baš rekli da je sve samo zbog navijača, 2,5 milijuna eura kazne, da su već u ovom nogometnom prvenstvu zbog istog takvog ponašanja došlo do rigidnog kažnjavanja dva najveća kluba, Dinama i Hajduka, da igraju pred praznom tribinom, pa valjda je to dovoljan poziv na to da već jednom svi zajedno krenemo, da već pokušamo se dogovoriti da ta baklja nije ambijentalno sredstvo, jer svi su rekli da je opasna. Imali smo posljedice uporabe pirotehnike na jedan strašan način, gdje je i službena osoba na utakmici teško ozlijeđena. Ja ne znam što bi mi trebali dići ruku i reći da je to super. A nije super, nije dobro. Nije dobro da nam jedna utakmica Dinama i Hajduka se ne može privesti kraju na normalan način 90 minuta, da nemam barem dva prekida što u Zagrebu i Splitu, što se uvijek događalo i nemojmo zaboraviti i bez ovog akcijskog plana. Na kraju kažemo da klubovi imaju pravo žalbi na odluku komisije za licenciranje do 1. svibnja, a do 10. svibnja znači se koji klubovi u konačnici su dobili prvoligaške licencije. Prema nekim našim informacijama, već sada 12 klubova ima koji će zadovoljiti kriterije licenciranja, pa bi se tako sljedeće sezone ipak igrala najavljena prva HNL s 12 klubova. Na ovoj sjednici bilo je 11 članova izvršnog odbora HNS-a, a nije bilo Zdravka Mamića.